Hvala lijepo poštovani potpredsjedniče Sabora, poštovani državni tajniče i pomoćnica, dakle predstavnici predlagatelja Zakona o zaštiti okoliša, poštovani kolegice i kolege saborski zastupnici. Dakle, čuli smo evo od državnog tajnika da se radi o izmjeni zakona koji su ponukani brojnim hitnim izmjenama, dakle povredama prava pilotima i da se prijeti da naravno mogućim financijskim obvezama za RH. U tom smislu naravno da podržavamo ovu hitnu izmjenu zakona, dakle hitnu i limitiranu samo na ono čime se odmiču ove prijetnje za RH. Međutim, isto tako čuli smo da postoji veliki broj primjedbi koje su pristigle tijekom javnog savjetovanja. Naravno, državni tajnik je obrazložio da sad nema vremena za dakle, obradu i promjenu zakona u tom smislu, koja je onda najavljena kao sveobuhvatna za neko, nadam se, vrlo skoro vrijeme. Dakle, u tom smislu mi ćemo podržati ovaj prijedlog, ali evo u duhu sveobuhvatnih promjena ja bih rekao nešto što smatram vrlo bitnim. Naime, u hrvatskom strukovnom nazivlju vezanom za okoliš već nekoliko desetljeća koegzistiraju pojmovi zagađenje, onečišćenje, odnosno zagađivalo, onečišćivalo. To nisu istoznačnice jer zagađenje je unošenje neke strane tvari ili energije u postojanom obliku u okoliš na način da uzrokuje izravnu štetu na okoliš, dijelove prirode, živa bića, ljudsko zdravlje. Dakle, uzrokuje štetu. Onečišćenje je prisutnost neke strane tvari, dakle u ovom slučaju onečišćivala, u okoliš na način da se ne stvara izravna šteta, dakle za zdravlje ljudi i drugih živih organizama. Dakle, tu postoji onda zakonski određena dopuštena prisutnost onečišćivala, odnosno maksimalna dozvoljena koncentracija. Dakle, dva su pojma, to uostalom piše i u našim rječnicima, tehnički rječnik Vlatka Dapca još od '70., tehnička enciklopedija autora Velimira Pravdića, tehnički leksikon Leksikonarskog zavoda Miroslav Krleža, dakle svi oni prepoznaju ta dva pojma. To naravno odgovara i engleskim izvornicima gdje se rabe izrazi contamination, to je onečišćenje, i pollution, zagađenje. No, aktualno hrvatsko zakonodavstvo je prilikom prijevoda, dakle, pripremilo zakonodavni okvir gdje nema razlike ta dva pojma i to je sasvim neobično. To je neobično i zbog toga što je doista Hrvatska zemlja u kojoj postoji i akademska zajednica, postoji struka, postoji industrija, uostalom postoji i praksa da se ta dva pojma razlikuju. Dakle, nestalo je zagađenje, a pollution i contamination su prevedeni samo onečišćenjem, odnosno zagađivala i onečišćivala postale su isključivo onečišćujuće tvari. Stoga mislim da je sada kad se priprema ova sveobuhvatna izmjena doista vrijeme da se svrstamo među civilizirane zemlje koje nemaju problema sa pojmovnim shvaćanjem ovoga problema. Dakle, u ovome sam ja rekao i u odboru, dakle i prihvaćam prijedlog da se to sveobuhvatno raspravi u prijedlogu koji će ići vrlo skoro. No, moram reći da sam ovu kritiku našao izvrsno artikulirano od naše profesorice, to je profesorica emeritus, dakle Marija Kaštelan Macan sa Fakulteta kemijskog inženjerstva i tehnologije Sveučilišta u Zagrebu, dakle koja je, mislim 2010. izdana u časopisu Kemija i industrija. To sam našao i ovom prilikom ću predati evo našim predstavnicima vlasti jer moramo znati da je postojanje
akademske zajednice iznimno bogatstvo za društvo, a ogromna je tuga i žalost da se to bogatstvo ne koristi. Tako da ja vjerujem da, barem što se ovoga tiče, da je tomu vrijeme prošlo. Evo, hvala lijepo.